Turistička sezona sve bliže. Na području grada Raba trenutno boravi oko 1500 turista. To je 5% više za razliku od prošle godine. Što se tiče noćenja, i taj je broj porastao za 15%, računajući razdoblje od 1. siječnja do 15. svibnja. Još uvijek postoji mjesta, znači turisti još uvijek mogu sigurno bukirati svoj smještaj. Zapravo uzrok samom tome je, vidimo, u određenom povećanju kvalitete koju Rab bilježi iz godine u godinu. Rab najviše posjećuju Nijemci i Austrijanci, a na ovaj ih otok, osim prirodnih ljepota, privlači aktivni turizam, točnije biciklizam, koji je sve češći motiv dolaska, ali i mnoge druge aktivnosti. Iza nas je jedna biciklistička utrka, iza nas tu na Rabu je jedan festival umirovljenika, isto tako i natjecanje u fotografiranju podmorja, tako da eto, orijentirali smo se prema tom vidu turizma u samoj predsezoni. Unatoč lošem vremenu prethodnih tjedana, turisti na ovom otoku uživaju i dobro se zabavljaju. Na Rabu sam prvi put bila prije 30-40 godina i oduševio me. Otad dolazim stalno. Ovo je predivno mjesto za odmor. Ovdje smo na odmoru i savršeno je. Rab je predivan otok, ljudi su divni. Trenutno je malo hladno, ali to nam nije pokvarilo odmor. Godinama dolazimo na Rab na godišnji odmor. Ovdje se osjećamo kao da smo kod kuće. Uživamo i uvijek se rado vraćamo. Rab je predivan otok, sve je divno uređeno. Posebno me oduševio grad Rab. Dolazim često ovdje na odmor i uvijek mi se lijepo vratiti. Ljeto na Rabu i ove će godine imati bogatu turističku ponudu. Osim nezaobilazne 18. po redu rapske fjere te manifestacije Kantuni, pripremljeno je čitav niz manjih zanimljivih manifestacija poput pučkih fešti te natjecanja u kuhanju. Nakon rapske fjere tu nas još očekuje i festival istraživačkog filma, koji je jedna sasvim novi projekt samog grada Raba i Pučkog otvorenog učilišta, zatim Jardin Fest, Rab Jazz Festival i tako dalje, sve do velike proslave 130 godina turizma na Rabu. Cilj ovogodišnje glavne turističke sezone je postići broj od 2 milijuna noćenja koji Rab bilježi već 2 godine za redom.